Poštovani gledatelji, dobar dan. Kako nam se bliži tribina na temu Zašto još uvijek vjerujem, htjeli smo provjeriti što zapravo obični građani misle o vjeri. Je li vjera samo opijum za narod ili oni tu pronalaze nešto više? A to ćemo saznati. Evo upravo prolazi jedan mladić. Gospodine, može jedno pitanje. Što vi mislite o vjeri? O vjeri? Ma ja ne mogu vjerovati kako vi ste televiziji uvijek mene pronađete. Od toliko Božeg stada vi na mene nabasate. Eto, to mi je nevjerojatno. Ali slučajno ste naišli. Evo ovdje jedan fin mladić. Dečko, može jedno kratko pitanje? Može, ako je kratko, žurim na vjernauk. A ti si nam onda pravi. Što zapravo ti, evo, misliš o vjeri? Vjerovanje. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, Isusa Krista, Sina, njegova jedinoga gospodina našega, znači, koji je začet po duhu svetom, rođen od Marije, djevice, mučen pod Poncijom Pilatom, raspet, umro i pokopan. Nešto od njega. Gospodine, vjerujete li vi u Boga? Otkako je moja draga, moja glubica, mene ostavila, ni u šta ja više ne vjerujem. Njoj, pogotovo. Vjerovo sam ja toj ženi. Prijatelju nije lako, kad se nekog voli tako. Kao što si je volio ti. Oprostite, gospodine, u šta vi vjerujete? Ja, pa vjerujem 10.6. ako ne bude kiši. Da će. Kiša padne, svi se u kuće zabiju. Evo tamo, gospodine. Prostite, gospodine, može kratko pitanje? Nije istina, gospodin, majke je moje, ne. Dobro, možete li za našu televiziju evo reći, što za vas predstavlja vjera? Vjerujete li vi u vječni život? Nije ti je života, majke moje, na, sve ti ovdje ba neke vezice, razumiješ? Majke moje, ne možeš se naći fina posla, razumiješ? Ja koliko obećevo, majke moje, ne, ja ništa, razumiješ? A jeste pokušali tražiti posao? A naravno da jesam, ste rekao sam, majke moje, to ste sve neke vezice i to. Majke moje, razumiješ, kad pričam, ne bi ja tebe lagao, razumiješ ti meni svako. Majke moje, razumiješ? Ja. Mislite da život ovdje nema smisla? Nema, to je život, borazio, u moj smisli. Ali je li onda, par vjerujete da gore negdje na nebesima ima bolji život? Ja, mora vjerovat. Kontaž, mora neđe biti ovdje bolji život gore. Majke moje, gore u nebesima, znaš, majke moje. Šta će to mediji nastalo u ovom životu, da vjerujem, ne? A što evo recimo mislite o našim vjernicima? Kako vam oni izgledaju iz vaše perspektive? Kako je našim vjernicima, prijatelji moji? Majke moje, toga ti je malo skroz, razumiješ da ti ja kažem pravo. Malo ti je ti današnji pravi vjernika, znam ja to ti je sve vamo. Ja, majke moje, crkva, vamo znam sa strane, to ne benda crkva se kude, prijatelj. Majke moje, razumiješ? Je li znate neko konkretno ili tako pričate? Kako neću znat, majke moje, to sve Bog, a Boga niđe. Evo, majke moje, ne bi te lagu, jesam treba, na. Ali ima Boga, mi to znamo. Ima Boga, razumiješ? Majke moje, ima. To je dobar zaključak. Hvala vam na komentaru. Ništa, ajde. Kako nam vi kažeš? Majke moje, ja. Majke mi tvoje. Živio, prijatelj. Ajde, majke. Hoćemo još koga? Evo, gospodine, može jedno kratko pitanje za vas. Što za vas predstavlja vjera? Vjera? A, Burazeru. Na šta je, nisam ja donedavno znao za vjeru dok nisam čuo onoga Don Josipa Galića, preporučio bi ti njega, on ti je župnik tu u našoj katedrali. To je čovjek, ima dar govora, znaš kakav. Na šta je, Burazer, on kad priča, to ti se ne ježiš čita. To stvarno nisam vidio nigdje. Baš u četvrtak sad on ovaj vodi tribinu, mladi, tu sam rekao ona da će otići malo Burazeru, bude ekstra stvar, znaš, ono, bude prijestava šega šale, ti se malo smiješ, laganica, poslije budu ona svirka neka, bude jako lijepa večer, znaš, Burazeru. Pa evo, također ovim putem bih želio pozvati ostale mlade da dođu na tribinu. Bude ekstra bude, stvarno, nećete se pokajati. Dobro, vjerujete li vi još išta osim u tog Galića? Burazeru, ja ti vjerujem, znaš šta je. Ja ti vjerujem prvo da će Mostar
ostati na mladima, da će se nešto novo pokrenuti, naprimjer ko taj pokret mladi mi vidimo. A, vjerujem isto da će biti puna tribina ovaj vikend, ovaj četvrtak točnije. A u razoru, znaš šta je, žuri, ne mogu ti puno više, bravo, prijatelju, uživati. To smo ti mi, ej. A vi ste to, jel? A neka, bravo. Hvala puno. A ovdje imamo dvije mostarske ptice, pa da čujemo što one misle o vjeri.